zajedništvu Duha Svetoga sa svima vama. I s Duhom tvojim. Lijepo vas pozdravljam, draga braće i sestre, dragi hodočasnici, ovu crkvu maceljskih učenika, Buke Gospodnje. Želimo svi zajedno u ovoj 9. nedelji kroz crkvenu godinu spomenuti se u misi, komemorirati sve ono što se dogodilo prije 79 godina ovdje na ovome mjestu. Staviti duše poginulih ovdje na oltar, moliti za Božje milosrđe, ali isto tako i sebe staviti pred Gospodina, da nas Gospodin ispuni svojim mirom opraštanjem i na početku svetog slavlja da nas svima oprosti sve grijehe i slabosti. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazdravljevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za mene Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, oprostio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Christ.
onih što nam je štetno, udjeli što pomaže savremeniti vječni život. O Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Boga, po sve vijeke vjekova. Knjige Ponovljenog zakona. Ovo govori Gospod. Dan subotni održava i svetluj, kako ti je naredio Gospodin Bog tvoj. 6 dana radi i obavljaj sav svoj posao, a 7. je dana subota, počinak posvećen Gospodinu Bogu tvoj. Tada nikakva posla nemoj raditi ni ti, ni sin tvoj, ni kći tvoja, ni sluga tvoj, ni sluškinja tvoja, ni vol tvoj, ni magarac tvoj, niti ikakvo živinče tvoje, niti došljak koji se nađe unutar tvojih vrata. Tako da mogne odpočinu i sluga tvoj, i sluškinja tvoja kao i ti. Sjeti se da si bio rob u zemlji egipatskoj i da te odande izveo Gospodin Bog tvoj rukom jakom i ispruženom mišicom. Zato ti je zapovjedio Gospodin Bog tvoj da držiš dan subotu. Riječ Gospodina. Bogu hvala. Amen.
spoznaje na slave Bože, svijetli na licu Hristovu, to pak blago imamo u glinjenim sudovima. Da izvanredna ona sila bude očito Božja, a ne od nas, u svemu pritisnuti, ali ne pritješljeni, dvoumeći, ali ne zdvajajući, progonjeni, ali ne napušteni, obrani, ali ne oboreni. Uvijek umiranje Isusova u tijelu pronosimo, da se i život Isusov u tijelu našem očituje. Doista, mi se živi vazda na smrt predajemo. Poradi Isusa da se i život Isusov očituje. U našem smrtnom tijelu, riječ je Gospod. Bogu hvala. Ono što mi posebno želimo imati pred očima
je sve ono što se dogodilo. Maceljske šume, koje su svojim plaštem pokrile zločine partizansko-komunističke soldateske već 79 godina, udjekuju jecajima i tihu molitvu. I tako se ugrađuju u slobodu naše domovine Hrvatske. Božji zakon, dan po Mojsiju, imao je cilj zaštititi prostor slobode u koji je Bog nebeski Otac vodio svoj izabrani narod iz egipatskog ropstva. Isusovi protivnici svojim odveć revnim zauzimanjem za Božji zakon, za njegove propise, izokrenuli su to svoje. Zato ih Isus posjeća da je subota stvorena radi čovjeka, a ne čovjek radi subote. Zakon je u sebi bezvrijedan, ako nije za čovjeka. Tako isto, ako subota nije za čovjeka, ona ne znači prestanak, jer šabat znači prestanak rada posla. Zakon je u sebi slab, ako ne pokazuje nešto što je sveto i božansko. A još je strašniji, ako zakon uzme u ruke zli ljudi koji krvavim rukama izokreću Božji zakon ljubavi u bezdušnom mozgu smrti, koja se dogodila tu među nama. Kako se to dogodilo ovdje u Maceljskim šumama 1000 nedužnika, djeci, mladima, ženama, muževima, civilima i vojnicima. Tu pripajamo i 21 svećenika i bogoslova koji su u noći od 4. do 5. lipnja bili odvedeni iz našeg samostana u Krapini i ubijeni ovdje u šumi. Za svih njih mi molimo i gledamo ih kao hrvatske mučenike koji za nas mole. A njihova žrtva je izvor blagoslova za sve nas i za našu domovinu. Da bismo sve to razumjeli, moramo se nahraniti svetim evanđeljem, jer evanđelje ne može se svesti na zakon i zapovjedi, već Isusovu ponudu. Isus nas zove i nuđa, poziv je to. To je temelj božanske ljubavi u kojoj moramo surađivati i mi. Na početku naše vjere nisu zakoni propisi, nego susret s Kristom Isusom. On nikoga ne opterećuje, ne čini nasilje, ne širi strah, ne oduzima slobodu. Sveti Pavao u poslanici Galačanima je rekao: Isus nas je za slobodu oslobodio, ali treba tu slobodu znati i živjeti. Tako su živjeli svi naši. Prije 2 tjedna ovdje smo slavili Blajburg, a nadamo se da će to biti ponovno na Blajburskom polju i neki su bili više puta tamo, pa je važno da to ne izgubimo. I odatle kreće rijeka sve ovdje do Maceljskih šuma. I tu je krv naših dragih potekla za našu slobodu. No, da bismo sve to razumjeli, moramo razumjeti riječ Božju, moramo se dati natopiti tom riječu Božju. Zato gledamo najprije Isusa koji govori da je subota nije sama zbog sebe, da je čovjek cilj svega o stvaranju Božjem. I drugo, Isus uzima u sinagogi ovog s ustaknom rukom i dovodi u sredinu. Mi smo danas dovedeni u ovu sredinu. Da malo progledamo, da vidimo da nas Isus treba, da ne zaboravimo ovo što se tu događalo, ne samo uz priče, nego iz molitve, jer tako se ispravlja sve ono što nije dobro, a dobro koje su ti naši učenici za nas učinili je
tako jasna i vidljiva. Što je Isus rekao? Stavio se vina, ispružio ruku, imao je usate ruku. Ovdje su svi naši neprijatelji imali usate ruke. Ne bi se dogodilo zlo, ali imali su nešto drugo, usatlo srce. Iz tog usatlog srca ništa drugo nije moglo ni poteći nego rijeke zla koje su uništile puno mladih života, a neki, nažalost, to zaboravili. Isus je tu da bi nas sjetio da sve ono što se dogodilo stoji u Božjem promislu, ali dobro je ono što on nadahnjuje, a zlo je ono što je došlo od Sotone, zavodnika i oca laži od početka. Tako srce dobrote imali su naša braća i sestre. Zato molimo Gospodina i da nama dade dobro srce, da nam ozdravi srce od usaklosti, da ne zaboravimo svoje obaveze i dužnosti, da znamo što je to nedelja i blagdan. Isusu uvijek možemo poći, a njegova je nedelja, od njegovog uskrsnuća nadalje. Nedelja koja nas ispunja hrabrošću i radošću. Nedelja je dan pobjede nad mržnjom, nad grijehom, nad smrću. Zato nas poziva i izaziva Isusova ljubav. Što znači za nas nedelja? Posebno ova maceljska nedelja. Što znači blagdane i blagdanske mise? Što nam predstavlja kosturnica ovdje sa 1274 žrtve koje su već nađene i pokopane? Što nas sve poziva i upominje da ne bi naši grobovi postali neznani, nego da se probudimo, da još ponovno idemo istraživanje, da znamo naći one kojima je dostojan pokop tako vrijedan, jer su naša braća i sestre, jer su srećani. Zato današnje nedelje zamolimo Gospodina da nas nauči onako ljubiti, kao što je rekao Papa Franjo: Gospodine, probudi u nama otvorenost očiju srca, da bismo mogli spoznati vrijednosti koje stavljaš pred nas i cijeniti one koji su za nas dali svoje živote, zaboraviti svaku slabost, a hrabrost i jakost staviti na pijedestal slave Božje. Mogli bismo sve završiti onim što je rekao sveti Pavao Korinčanima: naša braća i sestre prošli su sve i bili progonjeni, i bijeni, i tlačeni, i pogubljeni, ali znali su da Duh Božji oživljuje svako slovo riječi Božje i oživljuje svakog čovjeka. Neka tako bude. Amen. Ispovedimo svoju srcu. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga,
da živi u slobodi te se radosno opredjeljuje za Isusa. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu domovinu Hrvatsku i odgovorne u njoj, da se ne boje istine o stradalima u svim ratovima i u poraću, da grade zajedništvo bez podjela i razlike. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, u ovoj spomen kosturnici počivaju kosti 1247 žrtava, među kojima je i 21 svećenik i bogoslov. Još je daleko više onih čije kosti počivaju u ovom macerskom gorivu. Gospodine, primi njihovu žrtvu i ostavi ih vječnim blaženstvom. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve nas ovdje okupljene, da budemo u crkvi i svijetu neumorni svjedoci istine i pravednosti, praštanja i milosrđa. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve žrtve Bleiburga, Maslja, križnih putova Domovinskog rata, da ne budu zaboravljeni i prešućene, već da nađu u tebi, Bože, svoj mir. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Nebeski Oče, puni pouzdanja o Tvoju dobrotu, stavili smo pred Tebe svoje molitve za našu preminulu braću. Ti sve primi u svoje nebesko kraljevstvo i usliši ono što Te molimo. O zaboru Blažene Djevice Marije, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Molimo Te, obdari nas milošću i očisti od grijeha po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Gore srca. Imamo od Gospodina. Hvala daju Gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si se poslužio našim smrtnim tijelom, da nam dadeš tijek nesmrtnosti, sve ljude koji su prvom čovjeku pali, sada spasavaš po novom čovjeku, Isusu Kristu našem Gospodinu. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom, jesmo Tvoje slave, pjevamo bez prestanja. Amen.
pomolimo nosu Duha svoga, osveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao jabuku, povuze kruh, te ih zahvali, razlovi i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga zaveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni, Gospode. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, namještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, duh života i dane spasenja, i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Hristove, Duh Sveti sabere u njemu. Spomeni se, Gospodine, crkve sve širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s Pavom našim Franjom, biskupom našim Draženom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da savjedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Hristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Gospodin Isus naučio nas je najljepšu molitvu u kojoj smijemo Boga zvati svojim Ocem. Moliti ga za kruh svagdašnji, za snagu da mognemo vršiti njegovu svetu volju i upraštati. Puni poniznosti, učemo molitvu sada za njega. Kako na nebu
milostivog mir u naše dane, da s pomoću Boga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, govoriši nama ovdje sabranima, mir vam ostavljam, mir vam svojim. Volimo ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Dali joj mir jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružimo mir jednu drugima. Yeah.
samo riječju i jezikom, već djelom i istinom, te zaslužimo učim Kraljevstvo nebesko. O Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Pater Franjo je na početku sve pozdravio i rekao zašto smo se danas ovdje sastali. Da, naša je Maceljska nedjelja. Bila će uvijek biti naša Maceljska nedjelja, Župska Maceljska nedjelja. 18. svibnja smo se spomenuli blajburških žrtava i križnoga puta. Kao što je i Pater Franjo rekao, daj Bože da se to vrati što prije tamo gdje je mjesto. A onda ostaje opet naša Maceljska nedjelja sa onim značenjem koje je imala i prije nego su naši crkveni poglavari Bleiburg stavili na jednu višu nacionalnu razinu. Pa smo mi onda pali malo u zaborav. A da li se mogu zaboraviti žrtve Macelja i ovoga kraja? Ne. To je dio Bleiburga. To je dio križnoga puta. I evo, u dogovoru smo da ovaj cijeli kompleks spomena na te žrtve već ove godine ide u rekonstrukciju i nadogradnju, proširenju grobnici. Daj Bože da se to što prije realizira i da svi oni koji po ovim šumama leže, koji su ubijeni, nekrivi, neosuđivani, a za njihove živote oni koji su to učinili nikada nisu odgovarali, ali postoji jedan sudac pred kojim će sigurno morati reći što su i kakvu su ulogu u svemu tome imali. To je naš Bog, milosrdan Bog, ali za koga kažemo da je spor, ali dostižan. Hvala svima vama koji ste danas došli i da obilježimo ovu našu Maceljsku nedjelju. Hvala Patru Franji koji je predslavio ovu svetu misu i u propovjedi nas potakao na jedno razmišljanje i o danu Gospodnjem, i o riječi Božjoj, ali i potakao da se nikada ne smiju zaboraviti oni za koje smo se danas okupili, a koji su grobovi još neznani. Daj Bože da se to što prije sve razotkrije. Hvala svima vama. Hvala i našem orguljašu sa našim pjevačima. Svi ste vrlo lijepo pjevali, Ivek nas je svojim glasom obradovao. Znamo se, varaždinski orguljaš, nije to laka uloga, ali on to vrlo rado čini, a odgojio je i sina orguljaša, a i brat mu je isto orguljaš. Dakle, jedna obitelj koja zaista pjesmom i glasom slavi Gospodina. Još jednom zahvaljujem Patru Franji, ali zahvaljujem i našem Patru Božidaru Naču, koji je uz nas već nekoliko godina i koji bi se želio kratko sada svima nama obratiti. Još jedno, sljedeća misa u nedjelju jest u Romsu i redovito će onda biti mise u 7 i 11 u Đurmancu i onda opet u Romsu u 9 sati, a onda već kako se mijenja svake druge nedjelje u 6. mjesecu su još mise u filijali. Pater Božidar je zvono. Možete kratko sjesti. Ja u stvari imam samo jednu informaciju da vam prenesem, vrlo važnu informaciju, a radi se o sljedećem. Ne znam da li vi znadete za koga je
koji je kao 15-godišnji mladić iz Bjelovarske gimnazije bio u prvom razredu zajedno sa svojih 80 kolega iz gimnazije ušao u Blajbačku kolonu i preživio cijeli Blajbak. Ne samo da je preživio i ostao živ, nego zahvaljujući molitvama njegovog oca koje je upućivao kada je njegov sin otišao 4. svibnja u nepoznato, u neizvjesnost, pratio ga je svojim molitvama. I 9 dana prije blagdana srca Isusova, otac je započeo devetnicu srcu Isusova. I 9. dana devetnica, na sam dan srca Isusova, tada je to bio 8. lipnja, njegov sin dolazi kući. Možete si zamisliti kakva su to vrnuća bila i emocije. A onda je otac rekao njemu i majici koji su ga dočekali na dvorištu: nećemo se reći kući. Idemo sada u crkvu da zahvalimo Bogu što si se živi vratio. Ovo sam napravio jedan uvod, jer ćete imati priliku, evo za ovoga tjedna, na srce Isusovo gledati to na Laudato televiziji, intervju s njime. Snimili smo prošli tjedan razgovor. I također će biti još malo širi intervju na YouTube kanalu Na novorođeni. Tamo će taj intervju biti od 18 sati pa nadalje trajno će biti na tom kanalu. A na Laudato televiziji ne znam točno u koji sat će dati, ali možete to pogledati u programu. Isplati se vidjeti nevjerojatno, vidljivo, dojmljivo. A evo, zahvaljujući triumfira srce Isusova, njegovo milosrđe, kojemu se njegov otac utjecao i spasio svoga sina. Pa evo, toliko sam htio vam to prenijeti, a usput spomenem zašto i ja dolazim pogotovo za vrijeme na Macelj, jer je i moj pokojni otac prošao cijeli križni put i također, evo, zahvaljujući upravo molitvama moje majke, ostao na život. Strica moga, odnosno njegovog brata, su ubili u jednoj od jama, ne znam gdje je grob, ali evo, ja sam na neki način ubilježen tom tragedijom, gdje mi je otac, odnosno nama djeci, je vrlo često priča, jedan od rijetkih koji su sudio to, priča šta je sve proživio i doživio, a kad budete slušali profesora Ičimovića, onda evo prosto tisuće proživjeli ono što je on proživio. Još samo da spomenem ovo, profesor Ičimović živi u Zagrebu, u Trešnjevki. On je bio profesor glazbe. I svaki dan sad u mirovini ide na svetu misu, tamo u župu Svetog Josipa, ali u nedjelju, svake nedjelje sjeda na tramvaj i dolazi u baziliku srca Isusova u Palmu na 11. misu, evo već godinama, i za hladnosti srcu Isusovu hodočasti za spašeni život. Pa evo, toliko za vašu informaciju i jedna mala sasvim molba, ako neko od vas znate još za koga živućega koji je preživio tragediju Bleiburga, javite nam, da ćemo ga ići posnimiti, zabilježiti svjedočanstvo, da bude sačuvano za povijest. Hvala. Hvala lijepa svima. Ovo što su mi učinili, to je memento, spomen i znak da se neće dotakati. Neka nas sve prati Božji blagoslov. Hvala za upozoriti. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Neka vas licem svojim obasja milostiv, neka vam bude. Neka pogled svoj Gospodin strne na vas i mir vam podari.
ostalo